Thank you.
Dobro udvajanje, ali na drugoj strani beži prostor. Jarić dobro branio. Cijela priča nije loša, ali... Karović, Rubelić za tri. Vrdu Liga Menata i najvjerovatnije završio ovu sezonu. Čabrilo. Izgubili odmah taj isti posjed, tako da Grubelić, asistencija ovoga puta prolazi. Grubelić i playmaker će krenuti u napad i zabit će se. Evo koša za Langovića. Pokušaj odgovora brzom tricom. Je Tihomir Vranješa, ovdje Sara. Član Fenerbahče Nemanja Bjelica kao i Luka Ašćerić.